promocija knjige o Česima i Moravljanima na području Zagrebačke županije. Skela Mecave spojila umjetnike Samobora i Zaprešića. Likovna kolonija kluba Zaprešićana. Ko se sjeća, živi dvaput. Sjećanja duga 100 godina moguće oživjeti samo uz pomoć bilježaka, spomenika, dobrih djela koja se pamte. Ovaj stih stoji na koricama nove knjige Franje Vondračeka, Česi i Moravljani u Zagrebačkoj županiji. Istraživajući puteve dolaska Čeha na ove prostore, autor je prikupio vrijedne činjenice i sačuvao ih od zaborava. Knjiga je predstavljena u organizaciji Zagrebačke županije, a predstavljanju je prisustvovao predsjednik Županijske skupštine Damir Mikuljan, ujedno i urednik knjige. Predložio sam mu dakle da napiše o povijesti doseljavanja na ove prostore Čeha i Moravljana. To je vrlo zanimljivo i eto, ta zanimljivost i radoznalost nas je dovela do konačno ovog projekta. Moram osobno, ali doista osobno reći da sam bio potresen jednim pismom koje je objavljeno. To je pismo Čeha koji dakle, živio na ovim prostorima, koji je otišao u rat, u Prvi svjetski rat. On odlazi na frontu i on je potpuno svjestan da će poginuti. Dakle, to njegovo pismo je pomirenje, izmirenje i pozdrav sa svima. I u jednom trenutku, na kraju pisma, kaže, otprilike, citirat ću, rat je kakav je zbog toga što su ljudi zli, ali potrebno je i da mi Hrvati pokažemo što znamo i uvedemo red. Dakle, taj češki mladić se osjeća u cijelosti Hrvatom. Zahvaljujući Stanislavu Šusteku, knjiga obiluje podacima, fotografijama, starim tekstovima pisanih mješavinom hrvatskog i češkog jezika. Bilo je negdje, ja mislim da je preko 500 dokumenata prikupljeno i to je bio stvarno jedan posao, dosta mukotrpan, ali ipak isplatila se. Kad smo već u Zaprešiću, u ovom Zaprešićkom kraju, onda kad recimo bi rekli ili se zamislili mi ovdje tko su Česi u Zaprešiću, pokušali bi razmišljati je li to možda moj susjed, a ne bi se vjerojatno nikad sjetili da je Sofija, banica Sofija, dakle supruga bana Jelačića, bila Čehinja. Jel? Dakle, to je recimo možda nešto što će mnoge iznenaditi kao vrlo pozitivna i zanimljiva činjenica. Promocija knjige okupila je mnoštvo uglednih gostiju. Zamjenika župana Rudolfa Vujevića, veleposlanika Albanije Peljuba Čezimija, zamjenika veleposlanika Republike Češke Jozefa Zrzavec, predsjednika Hrvatskog češkog društva Marijana Lipovca, predsjednika Češke besede Zagreb Juraja Bahnika te mnoge druge. Izvođenjem čeških i moravskih pjesama promociju su uveličali glazbenici Češke besede Zagreb. Franjo Vondraček naveo je nekoliko zanimljivih podataka o posebnim uspjesima Čeha kao manjinske zajednice u Republici Hrvatskoj. Meni je ipak ovaj fascinantno da je preteča televizije u stvari prvi prenos fotografije na udaljenost na području Hrvatske, pa i šire, znači i okolnih zemalja, se dogodio upravo u toj Dubravi, upravo kod tih Čeha, s Čeha seljaka, ali istodobno i ljudi koji su izuzetno tehnički obrazovani. I prvi puta su naprosto uspjeli dobiti fotografiju neke djevojčice iz Londona, fotografiju koja nije bila izuzetne kakvoće ni kvalitete, bila je veličine kutije šibica, ali je to prvi takav pokušaj uspješno proveden u Hrvatskoj i taj stroj, ta naprava se zove fotograf, a inače ta tri brata koji su bili tako krasno tehnički obdareni, nadareni, su imali i ilegalnu radijsku postaju koja se zvala Radio Dubrava, pa ne znam, nekoliko podosta desetljeća nakon toga se pojavila i ona pjesma ovdje Radio Dubrava, možda je baš i taj podatak iz negdašnje Radio Dubrava je bio ovako povod za ovu novu skladbu prljavog kazališta. U Zagrebačkoj županiji danas ima 238 Čeha, što je tek 2,27% ukupne češke populacije u Republici Hrvatskoj. Njega je prije svega namijenjena onim pripadnicima češke manjine, odnosno onima koji imaju češke korijene, bez obzira kako se danas izjašnjavaju, da budu ponosni na češke korijene, da ih nastoje njegovati i dalje. Najzanimljiviji su zapravo podaci za širu publiku, oni koji se odnose na ukupne hrvatsko-češke veze, a ne samo na Čehe u Zagrebačkoj županiji.
ali recimo jedna od zanimljivosti je recimo zašto se Samobor zove Samobor. Znači nije da samo borovi rastu oko Samobora pa da je zato Samobor, nego je sam burg. A samo, sam burg, dakle samov grad. Samo je bio jedan franjački trgovac koji je u 7. stoljeću osnovao plemenski savez koji se protezao od Češke do Slovenije. A moguće da je obuhvaćao i jedan mali dio Hrvatske i da je Samobor dobio ime upravo po njemu. Ovo izdanje prema riječima autora ostaje kao uspomena koja će mnogim idućim generacijama pokazati da su ovdje živjeli te svoje sudbine, uspjehe, nade, ali i strahove i katastrofe s domicilnim stanovništvom dijelili i neki Česi i Moravljani i njihovi potomci. Ono zbog čega je to bitno, osim podataka brojčanih ili nekih statističkih i nekih drugih, je to da će se i kroz ovu knjigu, ja mislim, vidjeti, a mi tako svakodnevno živimo, da doista Česi u Zagrebu i Zagrebačkoj županiji su došli ovdje kao kod svoje kuće. A rekao bih, i primljeni su kao da su došli svojoj kući, pa se nadam evo da će se i kroz ovu knjigu to vidjeti i da će se zapravo takav suživot, u to uopće ne sumnjam, Čeha u Zagrebu i Zagrebačkoj županiji sigurno nastaviti. Iako dijeli Zaprešić i Samobor, na jedan dan Sava je postala upravo ono što povezuje dva grada. Umjetnici iz dvaju gradova, svaki sa svoje strane obale, u Savi su pronašli inspiraciju za svoje akvarele. Pa specifičnost je to što smo htjeli zapravo s umjetnicima, najprije Samobora i Zaprešića, povezati dvije obale, jeli, dokazati da nas rijeka ne dijeli, nego da nas spaja. Sjajna je atmosfera i iz te atmosfere i iz ovoga okruženja nastaju sjajni radovi. Likovnu koloniju Akvareli na Skeli po peti put organizirali su Udruga likovnih umjetnika Samobor, Udruga likovnih stvaralaca Zaprešić te Samoborski muzej. Zapravo od početka je sama ova kolonija bila međunarodna, jer su nas odazivali Slovenci prije svih. Jel? Ove godine je međunarodnija, da tako kažem, imamo čak ovaj i umjetnicu iz Čilea, imamo ih iz Italije, iz Austrije, iz Novoga Sada. Dakle, uistinu mislim, neću reći pokret, ali ovaj, jedna manifestacija koja se širi i koja ima perspektivu, jel da se ovako nizvodno Savom, bili smo ove godine s izložbom u Brežicama, eto nekako do kultura preko Brčkoga do Beograda. To je bila ideja ravnatelja i kustosa Samoborskog muzeja, a nas dvije Irene smo to ovoga, s obzirom da ide iz Samobora i Zaprešića, uspjeli i realizirati. I je vam bilo teško to realizirati, kako su umjetnici zapravo reagirali na tu ideju? Umjetnici su uglavnom oduševljeni, vole biti u prirodi, vole biti uz rijeku, vole slikat, uglavnom rade od kad dođu do negdje 5 sati, znači bez prestanka u prosjeku naprave oko 5 akvarela i vrlo su zadovoljni. Ideja je do duše starija, ali čekali smo evo kritičnu masu, da tako kažem, da se osim vaše udruge u Zaprešiću je osnovi naša Samoborska udruga. Tako da imamo nekakvi otprilike jednaki broj autora. Uz cjelodnevno druženje i lijepo vrijeme, umjetnicima nije bilo teško prenijeti impresiju Save na papir, ako je suditi prema mnoštvu nastalih akvarela. Svaki autor ostavlja jedan rad za izložbu, za katalog i onda te izložbe najprije idu u Samobor, pa u Zaprešić, ove godine u Brežice, pa će biti, vjerujem, u Pečuhu i tako, evo, po svetu malo. Kao i svake godine, likovna kolonija privukla je akvareliste s obe strane rijeke, ali i pokojeg inozemnog zaljubljenika u ovu slikarsku tehniku. Kako će slikati ovako u prirodi, pored Save? Super, opušteno, baš dobro. Pomažete li u inspiraciji? Ne, baš zato što više se odmaram nego slikam. Ovo mi je tek druga. Kišem prošle godine i sad mislim da je jako dobro organizirano. Pa, kako bi rekao, društvo je dobro. Umjetnici su ono raspoloženi i ovi organizatori su odlični. Što mislite o koloniji? Održava se već peti put, pa kako vam se sviđa tam? Pa ja moram reći da me uz ovu koloniju vežu u principu lijepe uspomene, zbog toga mi je ovo bila prva službena posjeta nakon izbora, odmah nakon izbora prije 2 godine, tako da sam tu već treći put, uvijek rado dolazim i uvijek mi je drago vidjeti tu sponu, kulturnu sponu između dvije obale Save, odnosno između Zaprešića i Samobora. Nažalost, to je jedno od rijetkih spona koja nas veže, tako smo blizu, a u principu zbog prometnih nepogodnosti toliko daleko. Nadam se da će se to u budućnosti svakako promijeniti, no
i nadam se da će i druge službe i druge institucije državne pratiti ovaj put koji su zacrtali umjetnici. Klub Zaprešićana Zaprešćan treću je godinu za redom organizirao likovnu koloniju Matija Skurjeni. Iako je prvotno zamišljena kao likovna kolonija naivnog slikarstva, s vremenom se pravilo zaobišlo, pa nastali radovi variraju u stilu i načinu slikanja. Dakle, Matija Skurjeni, ta kolonija je dobila naziv po njemu, ime, jer se počela održavati u Skurjeniju, dakle u našem muzeju. Međutim, tema i radovi nisu iz naive. Dakle, 3-4 su umjetnika koji se bave naivom, a ostalo su umjetnici koji rade slobodno, da tako kažem, jel, ostale stvari. Prema tome nije da mi uopće nekog prisiljavamo ili da je to ciljana samo kolonija naive. Tehnike, uglavnom je to, kao što i sami vidite, ulje na platnu. Međutim, dvojica njih umjetnika donijela su ulje na staklu, što je karakteristika naivne umjetnosti, dakle naive. Po prvi put ova likovna kolonija održana u novom prostoru kluba Zaprešćan. Drago nam je da je klub Zaprešićana Zaprešćan konačno uselio u nove prostore, dakle konačno su dobili novi prostor koji odgovara zaista njihovim potrebama. U tome im je pomogao i grad, naime osigurana su sredstva za zakup prostora ove kuće koju koriste i koje će im puno značiti u njihovim budućim aktivnostima. Nastali radovi namijenjeni su prodaji na humanitarnoj aukciji. Slike se poslije prodaju na aukciji koju klub organizira pod kraj godine uz božićne blagdane za potrebe naših građana u Zaprešiću i mislimo da osim što kolonija kao kolonija Matija Skurjenija treba postojati u gradu, jer je Matija Skurjeni jedan svjetski priznati naivni umjetnik, taj humanitarni karakter kolonije daje još jednu dodatnu značajku. Kolonija je i ove godine privukla brojne domaće, ali i pokojeg inozemnog umjetnika koji su slikali u ugodnom društvu i ambijentu. Lijepo se osjećam ovdje, stari drugari i drugarice, evo, tu sam. A što mislim, znači, o humanitarnom karakteru same kolonije? Pa mislim da je to jako pohvalno i meni je srce puno kad nešto mogu uraditi i za nekoga drugoga, je li tako? Osjećaj je krasan. I što slikate, u kojoj tehnici? Pa danas ću u akrilnoj tehnici, inače upotrebljavam sve tehnike. Kako me kljune u glavu, tako radim. Pa obično se uvijek odazovem kad su humanitarne kolonije. Mislim da nisam nikad bio u prilici propustiti takvu koloniju. A upoznajem neke nove ljude, nove prijatelje, srećem i s njima porazgovaram o nekim zajedničkim temama. Interesantno je što se družite s ljudima s kojima imate neke zajedničke teme, onda nikad nije dosadno. Lijepo je ovdje zato što je ovak jedan ugodan domaćinski ambijent, nije nešto uštogljeno, svi smo opušteni, to je najljepša atmosfera. Kako vam je, znači, slikati ovako u prirodnom okruženju i utječe li to na vaše radove? Pa čujete, utječe, naroči tako je dobra atmosfera, onda se čovjek opusti, a u jednoj opuštenoj atmosferi uvijek nastanu neki bolji, mogu tako slobodno reći, bolji radovi, da.